fokusiramo na one projekte koji imaju visoku dodanu vrijednost, kontrolu kvalitete, dok ove... Dva stroja, mislim, dva čovječa, možda bi opet bila dva. Ovdje imamo jedan jako dobar primjer hrvatske industrije koja je prepoznata na svjetskom nivou. Docking je vodeća tvrtka u svijetu za razminiranje i danas sudjeluju u tom svijetu dominantno. 93% njihove uopće proizvodnje je izvozni proizvod, ali također ovdje smo svjedočili vrlo inovativnim projektima koji su revolucija na svjetskoj razini, a vezani su za ekološke projekte zbrinjavanja otpada i proizvodnju zelenog vodika. Tako da nakon što se razviju do kraja i implementiraju, ja bih rekao da je razvojni proces gotovo završen, imat ćemo puno ćemo bliže biti našim ciljevima dekarbonizacije i postizanja ciljeva zacrtanih na nivou Europske unije, ali bitno je naglasiti da ovdje u ovim projektima, u ovim tvrtkama je povezana jako hrvatska znanost, gdje imamo suradnju tvrtke Docking sa fakultetima Zagrebačkog sveučilišta na razvoju svih ovih projekata, ne samo vezano za razminiranje, nego i za obradu otpada od samog mulja koji dolazi iz otpadnih voda do drugih biorazgradivih supstanci iz kojih se može dobivati zeleni vodik i riješiti se gorućeg pitanja, ne samo u Hrvatskoj, nego i na nivou Europe, vezano za zbrinjavanje otpada. Također, evo, svjedočili smo i podupiremo i svakim novim programom vlade nastojat ćemo jačati ovakve djelatnosti, ne samo u tvrtci Docking, koja je svijetli primjer kako se mogu koristiti sredstva iz nacionalnog plana za oporavak i otpornost i operativnog plana za konkurentnost i koheziju, ali također postoje zakoni Republike Hrvatske koji iz proračuna subvencioniramo ovakve djelatnosti. To su zakon o državnoj potpori za razvojne istraživačke projekte, čiji je tvrtka Docking korisnik, vrlo uspješno i na dobrobit hrvatskog gospodarstva, ali i evropskog i svjetskog, jer ovo su svjetski primjeri uspješnih projekata koji uz realizaciju hrvatske znanosti, hrvatske pameti i hrvatske operative će ugledati svjetlo na svjetskom nivou i doprinijeti da postanemo klimatski neutralan kontinent i samoodrživ. I ja se isto tako želim zahvaliti vodstvu uspješne, inovativne, u svijetu prepoznate tvrtke Docking. Mi smo danas ovdje sa predstavnicima tvrtke imali prilike najprije kratko i sažeto dobiti uvid u sve njihove programe, u tri njihova stupa, neke koji su započeti davnih dana, neke koji su započeti prije par godina, a osobito su aktualni u kontekstu ambicioznog i zelenog plana Europske unije i našeg puta prema ugljično neutralnom gospodarstvu, i to na pravi način stavlja, dakle, današnja prezentacija nas stavlja u kontekst pitanja konkurentnosti, jer bez konkurentnosti ne možemo ni uspješno provesti zelenu tranziciju kojoj težimo.